Inače, zašto je još, to ću ovdje reći, zašto je bitno da Turudić, zašto je bilo bitno da Turudića proguraju na mjesto državnog odvjetnika glavnog i zašto on to neće biti za 10 dana, odnosno nije nikad ni postao. Dakle, mi smo malo zaboravili na onaj slučaj Škugor i onih 100 i nešto milijuna eura koji su ostali na računu nečije babe ili zavoda ili pašanca. Dakle, ogroman novac od trgovine plina preko drugih firmi. Tu je zaglavio i predsjednik Hrvatske odvjetničke komore, što mi dan danas šokantno, jer ne mogu vjerovati da se ljudi tog profila, koji su čelnici strukovne organizacije jedne esencijalne službe pravne pomoći, uopće upliču u takve stvari. Svi su oni sad optuženi, međutim nisu optuženi i nisu ispitani oni koji su tu najsumnjiviji. Kako je bilo moguće da nekakav Škugor, Škugor se zove, vjerojatno imaju šibenske korijene, da nakon niza godina ponovno dođe na neko mjesto i da odmah s tog mjesta krene spremno u pljačku, organizirano. On to nije postao zato što ga se sjetio Viktor Orban ili Katalin Novak, nego zato što je netko iz HDZ-ove vlasti, onim zadnjim rezidualnim elementima utjecaja, mjesio i davio Mađare koji tamo vode glavnu riječ, da to daju nekom Škugor. Škugor nije imao pristupa predsjedniku uprave ili ne do Bog Mađarima u Budimpešti. Netko, dakle, važan među nama Hrvatin je došao tom čovjeku, dakle, predsjedniku, zaboravio sam kako se taj Mađar zvao, više nije u Hrvatskoj, i tražio je da nekakav Škugor dobije baš taj posao, da bi se onda preko firme u Vinkovcima, Istočna Slavonija Plin, pod kontrolom HDZ-a 100%. Dakle, kontrolirao ih više nego Kubo Castro Kubo. Izvlačili milioni eura. Nesreća je u tome što su se ti milioni pretvorili u preko 100 milijuna. E, to je njihova zla kop. Dakle, nešto što je bilo zamišljeno kao vrsta kokošarenja, pretvorilo se, boga mi, u govedarstvo. A znate da su goveda opasna za globalno zatopljenje, zbog metana koji ispuštaju, dakle sve od njih smrdi i da se naprosto i ozonski omotač u stvari zbog toga pati. Dakle, kokošari su se pretvorili u krupna goveda i onda je to počelo previše smrdjeti i onda je to viđeno. Ali ne može to biti neki Škugor i njegov čača. I nekakav advokat i još nekakva sitna boranija. Dakle, netko vrlo važan. Dakle, direktno povezan s Plenkovićem, je tu imao prste i inzistirao da taj Škugor, postane nekakav dužnosnik u INI koji je radio tamo za 2000 eura plaću. 2000 eura plaću, to nije velika plaća. Nije se radilo o plaći. Radilo se o tome da može ostvariti utjecaj i ne samo trgovati utjecajem, nego olešiti INI. Jer ugovor koji je sklopljen sa tom firmom HDZ-om, slučajno u Vinkovcima. Eto, slučajno nije u Međimurju, nego baš u Vinkovcima. Odakle je Banožić, nego ćemo isto doći. Dakle, preko te firme je sklopljen ugovor koji toj firmi daje nevjerojatna prava i opcije kod kupovine plina. Sklopimo ugovor pro futuro, pa ako je cijena plina da tebi odgovara, super, ako ne, ne moraš. Dogodilo se nešto treće, da je plin narastao strahovalno. Njihovim računom su ostalo preko 100 milijuna eura. Pa ni ti milijuni eura nisu bili namijenjeni tom kokošaru koji je postao govedarica. Dakle, to je nešto što istragu treba interesirati. To je nešto, i s time ću završiti ovu temu, gdje ćemo imati velike oči i još veće džambo uši da čujemo šta nam naši mađarski partneri u INI imaju za reći nama. I Sabor, i Vlada, i tužiteljstvo. Ne Turudić. Jer on je doveden da se o tome šuti. Da vidimo kako je taj Škugor došao na to mjesto s kojeg je krenuo u beskompromisnu borbu protiv borbe protiv korupcije. Dakle, to je strahovita pljačka. Netko se upro ko luda mara da taj čovjek dobije to mjesto. I da onda zavrte krug pranja novca, to je pranja novca, i da se tu izvuče iznos koji je mogao ostati INI, a nije, nego je otišao u privatne džepove i u HDZ, da se više ne lažemo. Dakle, to je otprilike iznos koji će hrvatska vlada nadoknaditi HEP-u zbog subvencioniranja cijene električne energije na koje je HEP morao pristati i stvarati gubitke. Radi se o enormnim novcima. Dakle, šačica lopova, kriminalaca,
maznula iznos koji će doteći HEP. Nećemo doteći, bit će i dalje gubici. Hoću reći o kakvim se proporcijama tu radi.